Assalamu alaikum, dragi prijatelji Morskog ponosa. Evo, kao što i sami vidite, nalazim se ispred Islamskog centra koji je nedavno, u stvari prije izvjesnog vremena, otvoren, a nedavno je bilo proklanjavanje džamije. I onda često pitanja šta je urađeno, koliko je urađeno i tako. Po mojim informacijama, džamija je proklanjata, ili? A da li je u cijelosti sve završeno, po tom pitanju možete se obratiti Hači Zuhdi i Malikiću i Muteveli i Jasminu Mehmetoviću. A ono što je urađeno, evo, kako to danas izgleda, želim vam na ovaj način pokazati. Desno je Gasulhana. Dvije monare, Islamski centar i džamija. Nisam nešto siguran da li zaključaše džamiju. Ali evo, ako ne budu, ući ću unutra pa malo pobliže snimiti. I prikazati šta je. Kako je. Ovo je dio dvorišta koji nije asfaltiran, popločan, a koji će, ako Bog da, biti zelenulo oko naše džamije. Pa. Ne znam koliko će se ovo vidjeti. Otključana je. Evo, nalazim se u hodniku džamije. Evo, vidite, urađene su sečije. Slične listi kao iste boje kao i tepisi, zvučnice. Da ćemo i sprat kako izgleda, stručan naziv se zaboravio. Stepenište.
po meni gledajući. Zaista je sve lijepo urađeno, predivno. Vrijedno svake hvale i spomena. Kao imena donatora, međutim, nisam kompetentan da pričam, da otkrivam imena. I nemam ta ovlaštenja, tako da... Da ću to prečutati, iako znam. Bar ove veće donatore koji... su iz našeg sela, kao i iz drugih sela, mjesta, gradova i tako dalje. Pa iskreno se nadam da će neko nekada javno se zahvaliti. Mada po meni gledajući našim unučanima se ukazuje zahvalnost često, međutim postoje osobe koje nisu iz našeg džemata, a koje su dali znatna sredstva. Mislim da bi se njima trebalo na poseban način zahvaliti. Pa i pored vakufname koja je uručena, mislim da bi realno bilo da se zahvali i putem stranice džemata koju bi ja svakako podijelio. Evo ovdje se nalazi prostor. Više namjenski. Počeo od konzumiranja hrane, serviranja hrane, pa nadalje za neke sastanke, kave i tako dalje. Da vidimo šta se ovdje nalazi. Prazna prostorija sa dosta pića. Ovdje se nalazi kuhinja. I sve na svom mjestu. Što bi naš bosanski narod rekao, slikovito objasnio, kad naše umačke nešto urade, srede, možeš i na podu jesti. Pogledajte. Pod. Jer i on je vrijedan spomena zbog svoje čistoće, naravno, urednosti i tako dalje. Malo škripi pod nogama ovaj pločica. Ovdje se nalazi prostorija za polaznike Mekteva, ako se ne varam. Ako varam, mogu me ispraviti svakako. Kao u svem drugom. Mnogi misle da sam dobro informisan o svemu, međutim, nisam. Ono što mislim i misli da trebam da znam, kažu, kao i svakom mještanju džematli, to mi kažu, a ne zapitkujem puno. Evo ovdje ovdje stane sa žene, miše,
Stane sa žene. A da stane sa muškarca. Sa vjeceom Helena. Dobro, neću sad. Maziti. Uvijem, to sto papuča. Da si što, džemata. Radi. Silaženja i uzlaženja i oni koji imaju potrebno pojeći se na vladiću i tako. Evo, time bi završio.